Poštovani gledatelji, lijepi pozdrav. I ovaj tjedan destinacija Hrvatska donosi niz zanimljivih turističkih tema. Provjerili smo je li Hrvatska i dalje atraktivna destinacija za vjenčanja. Kakve će pouke izvući Dubrovnik iz ovogodišnje loše sezone? A istražili smo i prodaje li se ovoga ljeta dobro riba u jadranskim restoranima. Turistički kolovoz je iznad svih očekivanja. U prvom dijelu ovog mjeseca ostvareno je 1,5 milijuna dolazaka te više od 10 milijuna noćenja, što je oko 70% ostvarenog u istom razdoblju lani. No zbog krize trpi industrija vjenčanja koja je proteklih godina bila u zamahu. Istražili smo kako je cijela situacija utjecala na organizatore vjenčanja stranih gostiju u hrvatskim destinacijama. Državljanka Slovenije i američki državljanin poželjeli su sklopiti brak u Umagu, ali u korona krizi ljetno vjenčanje u Hrvatskoj činilo se kao neostvariv san. No za Noemi i Joshu nije bila opcija. It was a really amazing day. It wasn't expected because it was raining in the morning, but then the sun came out and it was great. So it was a small wedding in a small circle. It was just the witnesses and my parents. Pravila o putovanju i karanteni mijenjala su se iz dana u dan, pa je mladom paru od velike pomoći bila Viber zajednica. Članovi ove društvene mreže intenzivno su izmjenjivali informacije, zbog čega je mladoženja iz Filadelfije na koncu uspio stići na vlastito vjenčanje. It was complicated, but I mean, without the Viber community of Total Travel Croatia, we wouldn't be where we are now. They made sure to give us all the details and information we needed to be able to make everything and anything possible. We got all the documents and everything. We needed all those long days and nights of just trying to figure out, do we have the right one or the wrong one, this and that, take pictures, print it out. I mean, when I got on that flight, I had a huge folder, a bunch of papers in it, just in case they said, hey, I had confirmation, I'm supposed to be here, I'm getting married. So, all said and done, we did it, here now, we're married, happily married. Pa ipak, brojni stranci nisu mogli savladati prepreke nedostatka letova ili dvotjedne karantene koju bi oni i uzvanici imali po dolasku ili odlasku iz Hrvatske. Njihov izostanak itekako je osjetila domaća industrija vjenčanja, koja godišnje uprihoduje preko 2 milijarde kuna. Od toga, velik dio ostvari se u Dubrovniku, čije su agencije prije pandemije godišnje organizirale i do 400 vjenčanja stranaca. Ja bih rekla u našem slučaju dobrih 70% je prebačeno na 2021. i 2022. A nažalost dobrih 30% je isto tako i otkazano. Tako da što se tiče naše branše, korona je više nego utjecala na nju. U 2020. većina agencija koja se bavi organizacijom događanja nema apsolutno nikakvih događanja niti prihoda. Iz agencija ističu da im nužno treba potpora države, jer su već mjesecima bez prihoda, a tako će ostati barem do proljeća sljedeće godine. Do tada vlasnici, u pravilu obiteljskih tvrtki, ne sjede skrštenih ruku. Udružujući se, rade na snažnijoj promociji Dubrovnika i Hrvatske, kao i destinacije za ekskluzivna vjenčanja. Imali smo veliku potporu ovdje od lokalne turističke zajednice i HGK također. I tek smo u počecima samih razgovora, pregovora naših međusobnih, razgovaramo tu sa raznim gradskim institucijama kako bi poboljšali ponudu i kako bi iduće godine u biti izašli kao bolja destinacija od one u kojoj smo bili. Da je nužno u ovom kontekstu promovirati Hrvatsku, smatra i murterska nevjesta, rodom iz Moldavije. I sama je imala bajkovito vjenčanje na Hvaru, a danas njezina agencija godišnje organizira 25 vjenčanja stranih državljana. Oni dolaze iz Velike Britanije, SAD-a ili Australije, te uglavnom nemaju rodbinskih ili drugih ranijih veza sa Hrvatskom. When you think about destination wedding, you think about Italy, Spain, Greece. This is what comes to your mind first. Croatia is not on the top list, unfortunately, but still, I think all of the agents here, including like myself and other agents, my colleagues, we're doing a big promotion for Croatian wedding tourism. These are putting promotions online, promoting us online and weddings in Croatia overall, doing style shoots, promoting Croatia as a safe destination as well, and not just for clients to come, but also it's safe for their children and family.
Da su ovakva događanja idealan oblik promocije cjelokupnog turizma, dobro znaju hotelijeri. U splitskom Le Méridien Lavu zbog toga nisu otkazali sva vjenčanja. Zadržali su ona s manjim brojem uzvanika, u prvom redu zahvaljujući efektnim vanjskim lokacijama, na kojima je moguće organizirati svadbene večere i prijeme. Svakodnevno pratimo stožer i sve mjere koje donose. U svakom slučaju to čini naš posao zahtjevnijim, ali naravno idemo i želimo da mladenci prožive taj dan najbolje što mogu i u skladu sa svim mjerama koje trenutno vladaju. 2020. donosi gubitke svima u industriji vjenčanja, no istovremeno pruža priliku da razumijemo o kakvom je potencijalu riječ. Radimo stoga na snažnoj promociji i ne prepustimo drugima ovaj, po mnogima, najslađi dio globalnog turističkog kolača. Turisti se polako vraćaju i u Dubrovnik. Ovih dana ondje bilježe 40% turističkog prometa ostvarenog u istom razdoblju lani. No u periodu od 1. siječnja to je svega 15% prošlogodišnjeg prometa. O poukama ove sezone naš turistički izbornik Goran Milić razgovarao je s dubrovačkim gradonačelnikom i dvoje bivših ministara turizma. Zaključak je, ne treba smanjivati cijene, nego gužve. Dubrovnik, oduvijek rekorder po broju turista, po broju noćenja, po deviznom prihodu, a ako hoćete i po luksuzu, i po cijenama i ljepoti. A kako su ovu sezonu do polovice kolovoza u najkraćem ocijenili gradonačelnik i dvoje velikih turističkih znalaca, bivših ministara. Pa iznad očekivanja, sigurno iznad očekivanja i činjenica da bilježimo negdje preko 40% u odnosu na prošlu godinu je dobro. Dakle, to je nešto čemu se nismo nadali u ovoj mjeri. Ne, nije dobra, ali ja opet kažem, svako zlo za neko dobro. Trebalo je iskoristiti za pravu stvar, onda bi bila itekako dobra. Moramo priznati da smo iznenađeni razvojem događaja, ali smo se u hodu snašli i pokrenuli i vjerujem da će stavljanje svih glava skupa dati izuzetno dobar odgovor za sljedeću godinu. Jer nije sve zlo u ovoj godini, nestaje život s ovom godinom, Dubrovnik će ponovo zaploviti punim jedrima. Počelo je veoma loše, ali evo ovo tjednih snimki s plaže Banje. Ne može se reći da je prazna, ima tu i više od 40%. Ali je tu puno i Dubrovčana, koji prvi put preko ljeta imaju višak slobodnog vremena. Što su nam pouke, poruke ove korona krize? Pa činjenica da nikad više ne smijemo se prepustiti isključivo monokulturi gospodarskoj, a to je ono što Dubrovnik već uistinu desetljećima jest. Dakle, moramo raditi neke nove vrijednosti i otvarati se za neke nove gospodarske grane. Primjerice? Pa primjerice IT industrija, IT sektor. Dubrovnik je uistinu jedan lijepi grad za život, grad u kojem ima prostora za razvijanje takve industrije i mi upravo sada radimo na takvim projektima. Ajme što je ovo more kod Excelsiora bistro, prozirno. Ovako bi moglo uvijek, svake godine. Pa moglo bi, kad bi se moglo samo uživati, a ne radom stjecati pogodnosti za užitak. Bilo bi divno da možemo ne raditi i uživati u onomu što nam je Bog dao. A sad ovo su snimke Dubrovnika od prošle godine. Gužva je bila velika, prevelika za naše turističke znalce. Što je to masovni turizam za vas, koji je vama nedopustiv? To je naprosto ovako male destinacije, mali gradovi, uske ulice, mali trgovi ne mogu podnijeti. I gdje zapravo ta kvantiteta ruši kvalitetu. A Dubrovnik je uvijek profilirao s punim pravom da bude vrlo kvalitetna destinacija i da nudi vrhunsku uslugu, a sa masom to naprosto ne može dobiti. Svaka kriza je nova prilika i uistinu ona jest prilika za novi početak. Ja mislim da mi možemo napraviti dobru priču sa održivim turizmom, gradom koji respektira prije svega svoga građanina. A onda kad je građanin sretan i zadovoljan, onda isti taj gost koji dođe se osjeća 3 puta bolje. Dakle, moramo raditi na kvaliteti, a ne na kvantiteti. Godinama smo svoj vlastiti uspjeh bilježili brojem noćenja i brojem gosti u gradu. To je potpuno krivi pristup. Dakle, kvaliteta je nešto što nam mora i treba biti glavni orijentir. Bili spuštali cijene? Zavisno od pojedinačnih situacija. Kao destinacija, kao brand Dubrovnika ne smijemo igrati na
logiku spuštanja cijena. Govorim o pravim programima, o incentivima, o kongresima, kad se za to steknu uvjeti, o dugoročnim programima. Kad se obraćamo jer moramo funkcionirati, jer moramo imati neku likvidnost novim tržištima i novoj klijenteli na tim tržištima, moramo vidjeti gdje je naša računica, koliko su oni spremni plati i koliko smo mi spremni u COVID situaciji spustiti cijene. Dakle, ništa nije isključeno, moramo se znati nositi s vremenom. Puno smo toga čuli, ostaviti visoke cijene koje su primjerene kvaliteti i ugledu Dubrovnika, ali tražiti nova tržišta. Orijentirati se na nove poslove, IT tehnologiju, zdravstvenu izvrsnost, sve to u smanjivanje nekdašnjih nesnosnih gužvi po starome gradu. Glave na okup i resetiranje. Zagreb, koji je prošlih godina bio hit za strane turiste, jedan je od najpogođenijih korona krizom. U kolovozu ostvaruje samo 20% prošlogodišnjeg prometa. Jedna od atrakcija koju posjeti gotovo svaki turist u Zagrebu je Muzej prekinutih veza, koji ove godine slavi 10 godina postojanja. S nama je menadžerica muzeja Nikolina Vulić, pa evo, dobar dan i recite nam kakva je ovogodišnja posjećenost. Dobar dan i dobrodošli u Muzej prekinutih veza. Evo, i mi smo ove godine suočeni sa naravno priličnim padom turista i posjećenosti, ali mislim da će nam valjda doći bolja vremena pa da će se situacija i promijeniti. Svi smo u iščekivanju jednog velikog prekida i to prekida s korona krizom, ali dok njega ne smjestimo ovdje hermetički zatvorenog, što su trenutno najintrigantniji izložbeni primjerci za vaše posjetitelje? Pa stvarno imamo bogatu kolekciju, ali dio koji je izložen, evo ja bi izdvojila jednu zanimljivu krastu s rane voljenoga, tako da priču ćete morati doći pročitati u muzej. Rane se tu da zacijeli. Tako je. A što sve nudite posjetiteljima? Pa u muzeju prvenstveno možete vidjeti samu izložbu koja je sačinjena od 85 izložaka koji su popraćeni pričama raznih tipa, znači od smiješnih, bizarnih, ironičnih pa nadalje. A isto tako u sklopu muzeja imamo i kafić gdje ljeti imamo i jazz večeri četvrtkom, sada smo u petkom krenuli sa novim programom relaxationa, tako da ćemo vidjeti, trudimo se da nam budu zabavna ova vremena. U dosadašnjem dijelu kolovoza najviše je turističkih dolazaka ostvareno s tržišta Njemačke. Turista iz te zemlje je čak 6% više nego u istom razdoblju lani. Zatim slijede domaći gosti s rastom od 18%, dok među stranim turistima najveći rast bilježe Poljaci. Njih je čak 16% više u odnosu na lanjski početak kolovoza. Hrvatska je uvrštena u uži izbor za prestižnu nagradu Best Country Award, koju popularne britanske novine The Times i The Sun dodjeljuju najboljoj destinaciji. Uz Hrvatsku u konkurenciji su i Francuska, Turska, SAD, Dubaj, Italija, Španjolska, Portugal, Grčka i Tajland. Ovime smo potvrdili da naše pojačane marketinške aktivnosti u Velikoj Britaniji daju odlične rezultate, istaknuo je direktor Hrvatske turističke zajednice Kristijan Staničić. Glasovanje će trajati do kraja listopada, a o konačnom pobjedniku odlučuju čitatelji. Sve je veći broj zračnih linija prema Hrvatskoj. Prošlog je vikenda bilo čak 36 letova između 5 hrvatskih zračnih luka i Frankfurta, jedne od najprometnijih zračnih luka u Europi. Najveći broj ponuđenih sjedala na linijama iz i prema Frankfurtu imala je zračna luka Split. Nakon što je obišla velik dio marina na Jadranu, nautička patrola Jutarnjeg lista polako, ali sigurno privodi svoje putovanje kraju. Zatekli smo ih u Vrborskoj na otoku Hvaru i saznali čime ovo mjesto privlači nautičare, ali i ostale turiste. Marine na sjevernom dijelu Jadrana su prilično pune i to uglavnom vlasničkih brodova. Utvrdila je to i nautička patrola na svom putovanju ovog ljeta. Upozoravali su ih kako će na jugu zateći nešto lošije stanje, no sve je iznenadio pridošli broj čarter nautičara u srednjoj Dalmaciji. Recimo na Tijatu, nasuprot Vodica i Tribunja, ima jedna uvala koja se zove Pijašnica. Inače, ta uvala ima 20 bova.
ujutro smo izbrojili 43 broda na sidru. Što smo išli dalje, to je fascinantno bilo koliko je to puno. Ništa drugčije čini se neće biti ni na sljedećim destinacijama, Korčuli, Dubrovniku i Slanom, gdje završavaju svoju patrolu. Posada je odnedavno oplemenjena s 2 nove članice. Pa iako sam ja iz Zadra, malo mi je neugodno reći da prvi put spavam na brodu. I zapravo iskustvo mi je super. Mislila sam da će malo više valjati, ali imamo jednog genijalnog skipera koji tako dobro vozi i brod je divan, velik, tako da se ništa ne osjeti. Tako da mi je iskustvo, evo, samo krenuši od toga genijalno. A da ne govorim onda o ostatku ekipe i o zapravo projektima koje dobijamo, odnosno terenima na kojima idemo. Moj dio posla je anketirati ljude na gatovima u marinama koje obilazimo i mogu vam reći da sam oduševljena. Znači, idealan spoj mora, sunca, rada, uživanja. Znači, evo, da sam birala posao ne bi ga mogla bolje naći preko ljeta. Znači, moje iskustva vezano za goste koji posjećuju marine mogu vam reći da su raznolika. Znači, oni su oduševljeni Hrvatskom i kažu da se osjećaju sigurno i zbog cijele situacije s koronom. Obala je jednako lijepa u oku turista, ali i kroz objektiv i pero veterana nautičke patrole. Imao sam sreću pa sam prošao stvarno cijelu obalu od Umaga i eto ove godine do Dubrovnika. Prekrasno je za snimati, jedna divna zemlja za fotografiju i za umjetnost izražavati se kroz fotografiju. Odaziv gostiju je fenomenalan. Svaka marina je gotovo puna. To se najbolje osjeti kada je malo lošije vrijeme, kada je jugo, znači tu se sve jedrilice počinju zatvarati u marine. Što se samih marina tiče, meni su sve marine lijepe koje su mirne, poput ove u Vrboskoj. Vrboska, najmanji hvarski grad, smješten uz duboki uski zaljev, čiju velu i molu Bondu povezuju slikoviti kameni mostići. Možda je najmanji grad, ali je zato najveća otočka Aci Marina, prepuna povijesnih znamenitosti, ali i autohtonih proizvoda. Mjesto je to u kojem se još uvijek mogu pronaći mala obiteljska gospodarstva u kojima uzgajaju voće, povrće, proizvode maslinovo ulje, a turiste privlače i domaćim vinima. Jako smo ponosni na sva vina, na sva maslinova ulja. Tu nema preprodaje, to stvarno ljudi rade i stvaraju vrijednost koju direktno prodaju gostu. Tako da kada sad dođete u jednu od vinarija, vi ćete stvarno poznati osobu koja je vlasnik te vinarija, koja je preko zime radi u polju, u 9. mjesec zbere grožđe i evo ga tokom sezone u direktnom je kontaktu sa gostima i prodaje to vino. Jedna od njih je Ivana, u čijoj kušaonici sve odiše starinskim dalmatinskim štihom. Vrboska je mjesto koje je poznato kao sigurna luka, tako da mi često imamo grupice sa jedrilica koje dođu na kušanje vina i naravno da je to neka dodatna ponuda koja čini naš otok još važnijim. Ciljana je ne samo pričati o našim vinima, o njihovim organoleptičkim svojstvima, već predstaviti naš otok i Hrvatsku. I naravno naglasak je na Dalmaciji, na Mediteranu, na svim tim okusima koje Dalmacija nudi. A o uspješnosti pristupa turizmu u ovom pitoresknom mjestu u općini Jelsa sam za sebe govori broj nautičara, ali i popunjenost kapaciteta od 75% u odnosu na prošlu godinu. Oko 30% turista u Hrvatsku dolazi zbog gastronomija. Mnogima je zasigurno prva asocijacija na našu obalu svježa riba. Kako kriza s pandemijom utječe na one koji od mora i za more žive, saznali smo iz prve ruke. Rano jutro na pustoj splitskoj rivi. Sunce je tek izašlo, a s njim i vrijedni ljudi koji su zaslužni da se u restoranima svakodnevno servira svježa riba. Ulov direktno s brodica dovode u sami centar grada, na živopisnu peškariju. Promet je pao i do 80%, jer ajmo reći za njih jedno 15 dana nešto turista ima, nešto su restorani počeli raditi, sada trenutno uzimaju male količine i to nije niti blizu razine od nekih 20 do 30% od prošle godine. Korona je uza sve minuse upisala jedan plus i to u odnosu na restoransku gastroponudu. Malo su se više okrenuli našoj ribi nego uvoznoj, tako da u dosta restorana se u zadnje vrijeme može naći i što bi mi rekli normalna riba, mol, trlja, frigadura, lešadura, nisu samo oborite ribe. Isto tvrde i veći dobavljači ribe koji također bilježe znatan pad prometa. Recimo 50 do 60%. Najveći je pad u hotelskom biznisu, a iza toga i kod restorana. Potrošnja ribe naravno je smanjena, ali evo kako uvijek ima i u nekim krizama i dobrih vijesti, tako je da
nekakve vrste koje su bile prije manje tražene u ugostiteljstvu, sad su više tražene, prvenstveno od kočarske ribe, moli, trlje, grdobina. Domaća gastronomija, ponuda autohtonih svježih namirnica, ponajprije blaga iz jadranskih dubina, jedan je od najjačih aduta kada je o turizmu u Dalmaciji riječ. Sve više restorana nakon lockdowna prigrlilo je model po kojem isključivo nabavljaju domaću ribu. Vidljivo je da se gosti vraćaju kod onih koji imaju naše, jer gosti su došli osjetiti naš dišpet, što se kaže, naš miris mora, našu ribu, a ne nešto što je došlo iz Južne Afrike, Tunisa, Alžira i ostalo. Ni Afrika, ni Tunis, ni Alžir, već direktno sa splitske peškarije. Moto je Nikole, vlasnika jednog od najboljih ribljih restorana u županiji. Ovdje dolazi već 25 godina. Svako jutro u 6 sati je ustajanje i redom kava, narudžbe na telefon, ko je šta dobija, di, redom kupit i onda kući, pa tek dan počinje, a već je prošlo daleko. Valja i napraviti krug kako bi izabrali samo najbolje. Evo ovo ću odmah uzeti. Ovo je... Dobro, nema veze. Top. Ima veze krug. Aj spremi mi to, molim. Mislio sam da je ukleto, kad sam vas vidio da je radi kamere da nema ništa, ali bit će dobro. Nabavne cijene ribe nisu se znatno mijenjale, pa su tako i cijene jela u većini ribljih restorana ostale iste u odnosu na protekle godine. Problem je kad su dani loši, kad nema ribe, a onda je najbolje i najkorektnije reći gostu nema ništa. Nema ništa, ješćemo šta ima i jednostavno tako je najbolje i najpoštenije. Sve u svemu, posla ima, radimo, nije kao prije. U prometu smo nekih na 45%, u 28 godina ja sam skupija 39 slobodnih dana. Sad, to je znači 1,4 dana slobodno godišnje. A ove godine sam ima 60 slobodnih dana, pa da i bude malo manje, izborit ćemo se. Osim u restoranskoj ponudi, turisti osjetiti i doživjeti Dalmaciju mogu i na peškariji. Tamo sam imala sad par ljudi, ovdje kupili su dosta komarče, ovako ove palamide i zadovoljni su sa ribom, ali eto ja bih volila stvarno, evo šta mi svi ovdje želimo da bude malo bolji uvjeti, jer lipo je ovo sve doživjeti kad dođu turisti i mi isto očekujemo i naše ljude da dođu i da kupe ribu, jer na kraju krajeva riba je zdrava i bolja nego meso. Na ribarnici kažu da se imaju čime podičiti, pa je nastoje i promovirati. U vrijeme kada ribarnica nije radila, prodavali su virtualno. Mi imamo puno lipih stvari, i šušura, i mediterana, i prekrasne ribe i svega, međutim mi imamo dosta manjkavosti ovdje mi na samoj peškari, znači marketing je nama katastrofa, evo to je prvi marketing koji se dogodio. Mi nemamo parking, teško funkcioniramo s internetom i karticama, za razliku od ovih, ajmo reći, nekih, nazovimo ih modernijih peškarija, ali imamo taj mediteranski štik koji nam nikad niko neće ukrasti. No Nikolini gosti neće čekati. Vrijeme je da se krene, ne s virtualne, nego s one prave peškarije, i to pravac restorana. Došli smo iz nabave, kupili smo sve što treba i sad treba samo obući bijelu košulju, uzeti maskicu, staviti maskicu i moliti Boga da gosti dođu. A mi ćemo to odraditi najbolje što možemo. Volje i ljubavi prema poslu ima. Ribe također. Turista manje od uobičajenog, ali sada valja pregrmiti sezonu u kojoj će, čini se, isplivati kvaliteta ispred kvantitete. Okretanje domaćem i iskorištavanje blagodati našeg Jadrana prokušan je recept koji će, bez obzira na situaciju, uvijek privući i zadržati i onog najzahtjevnijeg gosta. Gledali ste još jedno ljetno izdanje emisije Destinacija Hrvatska. O novim turističkim rezultatima, uspjesima, ali i nevoljama u ovoj sezoni informiramo vas i idućeg tjedna. Doviđenja. Doviđenja.